Pitajte kako hoćeš. Ja sam vam uvijek dozvoljavao, pitajte koliko hoćete, mirnom poslovnikom mimo svega. I sad vas isto budem dozvoljiti. Pitam vas još jedan pot, Bedeković i Detelj, želite odustati od pitanja ili ostanete kod pitanja? Ok. Evo, 4 sata su, dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Otvaram nastavak 31. sjednice Gradskog vijeća grada Varničke Toplice. Sve vas pozdravljam, pozdravljam gradonačelnicu sredstva javnog priopćavanja, sve vas kolege vijećnike. Molim gospođo Loborec, prozovite vijećnike. Tu sam. Znači imamo 9 vijećnika, imamo kvalificiranu većinu za donošenje odluka na ovoj nastavnoj sjednici. Imamo tu 2 vijećnika koji su izrazili želju da postave svoje pitanja. Željko Bedeković, izvoli. Nastavimo sjednicu, odradimo ove točke koje su bile. U materijalima je dostavljeno da se nastavlja sjednica, vijećnici se nisu pripremljeni za vijećnička pitanja i molim vas da postupite u skladu sa statutom. Izvoli, Željko Bedeković, ajmo.
Da pustite kamo ga. Nema kvoruma, zaključit ćemo se. Kolega Denžić, poli se sedni se, smiri se ili ću ti reći da napustiš dvoranu. Nema veze ako budemo sjednicu propustili za neki drugi dan. Nikako, iza leđa. Gospodo, izvoli Bedeković. Ako ćete, izađite van. Morate izaći van. Izvolite, možete izaći van, kolega Denčić. Molim vas, ajde, izađite van. Ma ne kršim ja ništa, nemojte mene učiti kada ja kršim. Vijećnici su ovdje da postavljaju pitanja. Ja ću uvijek to dozvoliti. I tebi dozvoljavam. Zašto nije na njemu bilo sjednica, nastava sjednice? Nije sjednica nova, nije je nastava. Kolega Denžić, nigdje u poslovniku ni statutu nije zabranjeno vijećnicima postavljati pitanja. Da ti kaj znaš o tome, onda bi se drugačije ponašao. Molim te lepo, interesu građana, ovog gradskog vijeća, gradonačelnice, sjednite, uslušajmo to i završimo ovu sjednicu. Da. Ma ne možete, gledajte, ne budem se ja prepucavao s vama. Gledajte, gospodo s HSLS-a, ako vi hoćete sudjelovati u radu sjednice, sudjelujte, ako nećete, molim vas, izađite onda van. Ok, onda izađite van. Ajde. To će reći, gledajte, ako vi niste, samo malo, niste vi ti koji bi ocjenjivali rad ovog gradskog vijeća, ja radim po poslovniku i statutu, imate organ državne uprave, žalit ćete se njima i oni će donesti pravorijek. A niste vi ti, gospodo, da bi o tome odlučivali. Kolega Denžić, ajde, određujem stanku 10 minuta, izvolite, sednite tu, dogovorite se s dečkima koji postavljaju pitanje ili ću prekinuti sjednicu. Ovo nema smisla, ljudi. Ovo nema smisla. Nije to aktualni sat, Boro. Samo dva pitanja su. To nije aktualni sat. Ali moraju biti pitanja vezano za točke. Ja sam odlučio svoje. Ako ste vi odlučili, izađite van da završimo sjednicu i gotovo. Ljubica, nemojte me, molim vas, učiti. Gospođo Nofta, vi ste živjeli nekim drugim vremenima, vi se nismo smjeli postavljati pitanje. Ovo je Demokratska Republika Hrvatska i vijećnici, dok sam ja ovdje predsjednik, oni će postavljati pitanje. Na svakoj sjednici dajem postavljati pitanje mimo poslovnika i mimo statuta u izobilju. I nikome nisam kratil bilo kada i bilo kako pitanje. Pa neću ni sada. Ljudi, shvaćate vi to? Gradonačelnik su ovdje da odgovara na pitanja, vijećnici su zato da postavljaju pitanja. Dajte se ljudi razumite, pa ne vodim ja ovo prvo sjednicu sad. Ajde bi rekao, zidite van, pokušajte se dogovoriti.
Nije, drage, sa, ako se vani dogovore, a ove budu se vrnuli. Ako je... Stanka je 10. U redu. Ajde, požurite se, još malo imate vremena. Ali je 7 ljudi. Ne? Ajde. Nije 7. 3, 6, 8. Ima nas dosta. Nije točno. Ako nas je bilo, ako ih je bilo 9. 9 je. Ako je 9 i 2 su izašli, je 7. No dobro, pa vani su, nek se dogovare. A pol je 8. A van su tiši su, vala, ovo je tvoji još vani, nisu? Nemam pojma. Ha, čujte ljudi, tebe vam je auto. Ne, pa nemamo ni kvoruma, ne možemo nastaviti. Ne možemo nastaviti. Predsjedniku. Kad predsjednik dozvoljava postavljati pitanja u izobilju, onda je to u redu. Sad kad predsjednik isto dozvoljava postavljati pitanje, kad nikoma ne odgovara, to onda nije dobro. Gospodo, tak se u ovom gradskom vijeću ne može raditi. Ovo je ludo. Mi smo Gruntovčane. Hvala vam lijepa na današnjem dolaskom sjednicu. Molim? Zaključujem sjednicu. Molim te lijepo, Ratkovićka šuti. Zaključujem današnji nastavak sjednice i zakažem sutra za 16 sati. Hvala lijepo. Ali trebao si prozvati vijećnika da se utvrdi da nema kvoruma. Ma, dragica, naime, učite, pa nisam čorav. Vidimo da ih nema. Martino, možeš napiši, evo. Ali ja ne znam zakon, ne samo imamo poslovnik. Dragica, to su tvoja dijela, samo tak dalje nastavi. Kaj se bojiš pitanja? Čega? Pa pitanja, ti se bojiš. Pa bojiš se struje. Pitanja, da. Nego je principi su u pitanju. Nike, hvala lijepa.